Pa čuli smo ponovo da je predsjednik Biden izjavio da će američka, on je doslovce rekao, američki muškarci i žene, dakle američka vojska, braniti Tajvan ukoliko dođe do invazije. Biden ponavlja uporno to da ukoliko Kina krene osvajati Tajvan oruženo, dakako, da će doći do rata. Istodobno je Senat usvojio novu verziju zakonskog akta o Tajvanu, čija je prva verzija usvojena 1979. godine, dakle uoči uspostavljanja diplomatskih odnosa između Washingtona i Kine, automatski u trenutku kada je Washington morao odustati od diplomatskih odnosa s Tajvanom. Ta nova verzija koja je usvojena na razini Senata i tek treba doći u Kongres i biti eventualno usvojena kao novi zakonski akt koji stari zamjenjuje, je vrlo eksplicitna baš u ovom dijelu. A to je što se tiče reperkusija u slučaju kineske invazije. Tu se zapravo pominje sve ovo o čemu Biden sada govori i tu se zapravo otvara dakle, daleko šire polje američke vojne pomoći, naoružanja Tajvanu i tako dalje, za očekivati da će to biti usvojeno zbog toga što je Kina, a posebno kineski odnos prema Tajvanu, postao ujedinjujući faktor u gotovo svim zapadnim zemljama između stranaka koje su inače po svemu drugome nesložne. Dakle, između republikanaca i demokrata u Americi, između ljevice i desnice u Evropi, između konzervativaca i laburista u Velikoj Britaniji i zbog toga ja očekujem da će ovaj akt biti usvojen. Da li to znači da će doći do rata? Velikim dijelom sada ovisi o vještoj diplomaciji Amerike s jedne strane, odnosno o tome da li je Kini to u ovome trenutku stalo, odnosno da li je Kina spremna krenuti u invaziju, oružanu invaziju na Tajvan, pod uvjetom koji je već vrlo jasno definiran, a to je da to onda podrazumijeva ulazak i Amerike u obranu Tajvana. Ovako kako trenutačno stvari stoje, Kina ne daje znake da bi to htjela učiniti sada. Prije svega, doista treba obaviti Partijski kongres koji je vrlo veliki posao. Dakle, to je na unutarnjem planu najveći zadatak, najveći zapravo projekt koji se dugo godina priprema, to se događa jednom u 5 godina i ovaj posebno kongres je nešto što je iznimno zahtjevno upravo zbog toga što u Kini na unutarnjem planu i unutar komunističke partije koja je jedina partija koja vlada Kinom, ali svejedno podijeljena na brojne frakcije, postoji i dosta veliko neslaganje po pitanju kako pristupiti Americi. To neslaganje traje već od vremena bivšega predsjednika Donalda Trumpa, gdje su se neki od kineskih partijskih visokih dužnosnika vrlo suprotstavili politici koju je vodio Xi Jinping, a to je uzvraćati tarifama, odnosno carinama na američke carine, uzvraćati sankcijama na američke sankcije, dakle zub za zub, pa do svih drugih pitanja po kojima se različite frakcije ne slažu, između ostalog i tog pitanja da li ovakva politika prema pandemiji, koju mi nazivamo nulti COVID, znači zatvaranje kada se pojavi jedan asimptomatični slučaj, a koja je dovela do hibernacije društva i ekonomije, da li je ispravna ili ne. Dakle, kad se tek to završi, onda možemo govoriti o tomu da li je kineska vojska uopće spremna. A kad kažem spremna, mislim ne samo na tehnološki, dakle, koje naoružanje ima, nego da li je to vojska koja, kako nije ratovala jako dugo godina, dakle, nije imala ni jedan oružani eksperiment kako će se ponašati sve od 1979. godine kada je išla na Vijetnam, da li je spremna ući u nešto tako složeno kao što je osvajanje jednog prilično velikog i vrlo dobro naoružanog otoka. Da li će Biden ići u rat bez kineske invazije? Ja također dvojim, ja mislim da neće. Ja mislim da Biden vrlo jasno daje do znanja pod kojim uvjetima će sa Kinom ući oružani sukob, ali ono što će činiti dalje Biden i njegova administracija, a čini mi se i bilo tko drugi ko će doći nakon Bidena, a to je pokušaj da se zaustavi taj nagli kineski rast koji je sada prešao samo ono o čemu smo posljednjih desetljeća govorili, a to je
bombastični kineski gospodarski razvoj itd. itd. Ne, Kina sada raste ubrzanim koracima u finalnoj fazi ka statusu velesile koja vrlo ozbiljno ugrožava globalnu dominaciju Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, u tom će se kontekstu nastaviti to sputavanje kineskog rasta, pokušaj da se Kina ograniči na ono što je do sada bila i ništa više, ali to ne znači da će neizbježno morati Amerika s Kinom ratovati. Dakle, hoće li biti rat ili ne, ovisi o tomu što će biti na Tajvanu. Vrlo smo jasno vidjeli da Kina neće oružano ulaziti u podršku Rusiji ni na koji način, te tako u ovom kontekstu nastavka ukrajinske krize mislim da ne moramo očekivati da će Kina biti novi akter koji će biti faktor rata.